Na području Sisačko-moslavačke županije, gdje su u posljednjih godina poplave bile česte te prouzročile veliku materijalnu štetu, jedan od uzroka tih problema su i neuređena korita rijeka koje zbog toga plave. Slučaj je to i na području Gline. Problem rijeke Maje koje treba očistiti i u nekim dijelovima produbiti je područje od naselja Jošovice do Prekope, a posebno dio od Jošovice do Majskih poljana koji nije čišćen više desetljeća i prolazi iza odlagališta otpada. Tim projektom bi se jednim dijelom smanjilo znači vodno opterećenje i ublažila opasnost za ulice koje su gusto naseljene u stari tok rijeke Maje, a koje se vežu na ulicu Hrvatsko proljeće pa sve do Majske i 6. kolovoza i Jukinačke ulice. A drugi efekt je da se drvna masa koja se dobrim dijelom blokira tok rijeke može iskoristiti kao sirovina za obližnu toplanu i proizvodnju energije iz biomase. Znači, s jedne strane smanjimo vodno opterećenje, a s druge strane imamo energetsku korist jer se ta drvna masa može iskoristiti za toplanu koja je tamo. Situacija koja je Sisačko-moslavačkom županu dobro poznata pokušava se riješiti nizom sastanaka s čelnicima Hrvatskih voda jer problemi su prisutni diljem županije od Gline pa do Lekenika. Puno na tome radimo, napravljeni su i određeni nasipi i riješili smo ajde, bar donekle taj problem u porječju rijeke Kupe. Postoji čitav niz problema oko ovog sustava obrane od poplave na svakom mjestu, ali evo, radimo na tome i vjerujte da ćemo završetkom mandata imati rezultate s kojima ćemo moći reći da smo evo donekle sanirali onu situaciju koja je bila prije. Ali itekako sam zadovoljan načinom obrane poplave na području rijeke Kupe, dakle od Letovanića, Starog Broda i Žažine, jer smo napravili nužne zahvate, ne mi, nego Hrvatske vode i ostali koji su radili, izgrađen je dio nasipa koji za sada garantira koliko toliku sigurnost da nemamo više one katastrofalne poplave kakve smo imali 2014. godine i početkom 2015. godine. Evo i sada saniramo još te štete. U županiji očekuju kako će suradnjom s novim generalnim direktorom Hrvatskih voda Zoranom Đurokovićem, koji dobro poznaje problematiku na ovom području, u skoroj budućnosti riješiti problem poplava i odvodnje na području cijele Sisačko-moslavačke županije.